Ovo je kuća u kojoj imamo apartman u prizemlju, u hladovini s klima uređajem. Sljedeća kućica i tako to, i tamo su druge kuće. I ovo je kružni, znači tok gdje je tu. Znači pravila, ko, kut, kako, kako. Pravila, desna strana u kružnom toku. Kružno sam primijetio. I od ozde za ulice je bilo stop, a ostali nema stop. Ups, pardon. Ove, cesta je ružna sa rupama i onda eto malo kamera, nismo stavili stavak. I onda skačem. Stop jer je ja držim. I sad idemo u centar, u grad, da vidimo, ima jedan riblji restoran. Smo našli, koji bi morao biti dobar. Ma ovdje je teško naći loš restoran, što je. I idemo jesti. Nedjelja, na večer. Spuštamo se prema centru. Će biti sve uglavnom jednosmjerno. Imamo još kilometar i pol do restorana koji se baš nalazi u centru. Nadamo se da ćemo se moći parkirati u petak ili sinoć smo prošli baš kroz centar i bila je velika gužva, stvarno gužva. To je dosta malo mjesto sa velikom lukom gdje dolazi puno trajekta, dolaze iz Krfa, a na Krf dolaze iz Italije, iz Albanije, ovdje isto tako, tako da i na Krfu je aerodrom i zbog toga je to tako to. Za 50 metara skrećemo lijevo, pošto je to znači jednosmjerno. Dva smjera su jedan između ovaj drvored. Svako toliko se može napraviti skretanje u obliku slova U ako morate ići u onom drugom smjeru. A mi imamo još 850 metara do skretanja. Ovdje su već terase sa stolovima. Prelaze cestu, ovaj, dvije ceste, ne samo jednu, nego dvije. Prelaze cestu, jer je tamo trasa, naravno. Tako to. Mislim 300 metara, što je poslije ovog točića. Idemo. Lijevo. Sad se možemo parkirati negdje gdje se možemo, ja ne znam gdje se možemo parkirati. Idemo prvo pogledati gore da nam je mjesto. Dobro, i restoran. Odletište je na lijevoj strani.